stranke dolazi od Tomislava Tolušića, je li to očekivano, je li vam drago? Pa mi smo rekli da smo otvoreni za sve one ljude u HDZ-u koji žele promjene. Drago mi je čuti da gospodin Tolušić podržava promjene koje su nužne kako bi HDZ mogao pobijediti na izborima za Hrvatski sabor. Uvjeren sam da ćemo nakon 15.3. imati snagu koja je potrebna kako bismo se mogli preobraziti, resetirati i HDZ postaviti na zdrave temelje. Treba nam jak HDZ koji će se boriti protiv korupcije, koji će se boriti za sposobnu, čestitu Hrvatsku, za zemlju u kojoj će svi oni koji su odlučni nešto promijeniti imati tu šansu. Ali gospodin Petrović je imao probleme s imovinskom karticom. Znači, ponavljam, svi oni koji žele pomoći da se Hrvatska promijene, sa HDZ promijene su dobrodošli, tako da je sad vrlo važno da zadržimo mir u svojim redovima. Mi nismo oponenti, mi smo kolege, mi smo u natjecanju i pobijedit će ona opcija koja nudi nadu, koja nudi budućnost. Hrvatska može i mora bolje. Ako pogledamo ekonomski razvoj, mi imamo jedan rast koji je korektan, međutim, nakon potrebnih promjena koje ćemo mi provesti nakon parlamentarnih izbora, nakon izbora za Hrvatski sabor, nakon pravih reformi, nakon pravih promjena, moći ćemo rasti više, imat ćemo veću kupovnu moć, kao što je to recimo slučaj u baltičkim zemljama, u baltičkim tigrovima, u Estoniji, u Latviji, u Litvi. Želim da Hrvatska bude takva zemlja i zato je potreban jak HDZ.